ìpọ̀ sídẹ́rgìlì udí yasso johnny cowboy akí ìdhò rosalina jẹ́ o ní bẹ dé iti múkánná. Gdje <laughs> ste familje moja, gdje ste prijatelji moji, što ima kod vas, kako ste, nadam se da imate apsolutno brutalno savršen šešir kao ja, pogledaj šta može, malo oho lepka i kad ti je dosadno možeš da napraviš ovaj šešir, meni je baš, meni je baš zanimljivo u životu kad pravimo ovako nešto, bacite jedan ogroman like i bacite znači komentar da li vam se sviđa moj kombojski šešir, <laughs> ko si ja mu dala i kriminalac. Uglavnom, dragi moji ljudi, danas radimo veliki južnoamerički derbi, Brazil vs Argentina, ovo će ljudi biti novi serijal, radit ćemo neke lude mečeve, znači danas fazon igraju Ronaldinho vs Messi fazon Maradona vs Pele, ludilo ljudi ludilo, vidjet ćete ja sam napravio strašan tim Brazila, a moj protivnik brat Suno, veliki pozdrav za brata Suna on je napravio ljudi moj tim Argentine koji izgleda brutalno i evo dragi moji ljudi u Japonskoj fifici, tu sam ja i moj genijali Šešir <laughs> Uglavnom danas, dragi moji ljudi, igramo veliki derbi Brazil vs. Argentina. Moj brat Suno je uzor reprezentacije Argentine, tako da vam ja danas pokazujem naći sastav Brazila koji ste bukvalno ikada vidjeli. Da vidite kakav sam ja to tim ludi sastavi u japanskoj FIFA. Inače, ovo je novi serijal. Rekrećemo lude japanske Scott Buildere. Znači, bit će fenomenalno. Ako i vi imate neku ideju ili nešto, javite se slobodno na Insta s vašom idejom da igrate protiv mene. Tako da, ako hoćete, slobodno se javite. Ne znam da igramo, nema pojma sve ikone Barcelone vs sve ikone Real Madrida ili tako nešto slično vidjet ćemo, tako da dogovorit ćemo se sve, a sada ljudi da vam ja pokažem moju ekipu Brazila, najjači tim koji ste ikada vidjeli na golu, ljudi na golu dolazi naći brazilski golman, jedan jedini 114 mada fucking Alisson koji ima definitivno erotnu karticu, branit će fantastično, ima da brani sve našem protivniku, ima sve Messi u dodbrani, pogledaj koja kartica, ma fantazija i ludilo od kartice, idemo ljudi na policiji prvog centralnog beka, tu mi ljudi dolazi Dante, brutalni, ali brutalni kosati moj Dante, ja ga realno obožavam, jedan je od meni najdražih igrača u ovoj igrici i ima brutalne ocene. Inače, teo sam tu da uzem milita, 100, 114 milita, ali nije ga bilo na marketu, tako da će tu doći Dante, a na dugom sjemu, pazi ovo, pazi ovu beštiju, ovu zver Markinjosa, lik ima 193 pace, bukvalno lik trči dok mu šupčina ne otpadne, dok mu se jaja, dok mu se jaja ne, ne zapale tako brzo, trči, znači strašan je ljudi Marquinhos, jedna od najjačih kartica koju sam ljudi vidio do sad na posti left backa, moj, znači pazi moj omiljeni left back, jedan od najboljih, ako mene pitaš svih vremena jedan od najboljih brazilaca u istoriji futbala jedan jedini Marcelo bukvalno je legenda živa znači ja njega obožavam i ima brutalnu karticu i morao sam ljudi da ga ubacim, ali na poziciji right backa, znači pazi šta dolazi na poziciju right backa jedan jedini brutalni, nenormalni, neverovatni motherfucking fu. najbolji right back pored Dani Alveša na svetu i kada ako mene pitaš bio je lik zmaj ludilo, strašnu karticu ima neverovatanje, na defanzivno vezno dolazi jedan jedini, pazi ovo, imam i Fabinja i Kazemira, ali koje ljudi boji, pošto sam ja navijač Liverpoola, teo sam da uzmem Fabinja, ali pošto je Kazemiro realno deset puta bolji igrač i legenda je realno i Real Madrida i Brazila, bukvalno morao sam da ubacim Kazemira, brutalna kartica. Na posici uh, left mida dolazi ljudi right winger i to, i to koji right winger? Znači koji right winger, brat Rivaldo, znači, jedan od najjačih ikona Brazila, ikada bukvalno je strašan, ima da razbija, da trčima, ima pisaču, ima sve, znači strašna ljudi kartica, bukvalno ću razvaliti njegovu odbranu i mog protivnika, bukvalno ću rasturiti Argentinu, a sad ljudi moji na poziciji, pazi ovog, ovaj igrač je po meni jedan od najboljih triblera svih vremena, najlepsi osme svih vremena, jedan od meni najdražih igrača ikada, vi pišite u komentarima koji je za sad od ovih Brazila vam, od ovih Brazilaca vama najdraži meni je definitivno jedan jedini Ronaldinho brutalna kartica strašan je bukvalno pogleda i 166 pace ima brate i passing i shooting sve lik ima ima brate da driblam da ubijam s njim znači razbit ću brata Sunu ovako znači za par minuta a na poziciji ljudi moji Kema dolazi jedan jedini legendarni genijalni Filipe Kutinjo koji imao po, savršen početak karijere u Liverpoolu, propo malo u Barceloni, u Astovilji se malo vratio ali ima definitivno prebrutalnu karticu, strašanje morao sam ljudi da ga stavim na kema, hteo sam da kupim Maradonu ili ta... e, ne bože Maradonu, bože me sačuvaj. čuvaj, hteo sam da kupim kema Pelikana, ali ljudi moji doveo sam strajkera Pelikana, zato što ljudi moji iz nekog razloga nisam mogu da kupim kema Pelikana, ali ovaj strajker Pelikan je bolestan, tu je jedan jedini Pele, Kakva kartica, koliko ljudi ovo bolesno izgleda, pogledaj njegovu bolesnu karticu, nenormalno, neverovatno, mnogo ljudi ovo bolesno, znači prebolesno i na poziciji ljudi drugog strajkera dolazi debeli Ronaldo, pogledaj ovih mojih prvih 11, pogledaj ti ovaj ludi Scott Builder, pogledaj ti ovu nenormalnu ljudi ekipu, da li ste vi očekivali ovako bolestan sastav protiv, još, što je najjači igramo, protiv još bolesnijeg sastava, vidjet ćete, živo ludilo, znači, nas čeka nas stol, takav derbi, to je, lu, to, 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 to je nevjerovatno, znači, sad će ljudi da vidite kako izgleda uh, reprezentacija Argentine, znači, bolesno, bolesno, tu u životu niste vidjeli, čekaj da nađe brata Sunu, evo ga, brat Sunu, veliki pozdrav mog brata Sunu, kao što vidite, on koji grb Argentine, uzeo dresove Argentine, pogledajte repku Argentine, jedino je odbrana bez veze na golu Martinez u odbrani, uh, uh, kako se zove, Uh, bože, stao mi mozak, uh, Otamendi, ovaj drugi mi je stao mozak i Tottenhima, na R počinje Romero, valjda nema pojma, tu je kuna Madata, legendan iz Zidane, pazi ga, ima Maradonu, pazi ga, 115 Maradona, mada fucking, gle koja kartica, koliko brutalno, tu je ljudi, jedan jedini Verona, legenda ikona, tu je 115 Dybala, vidi napada, vidi bolesnog, mislim da ovu napadu krespo, ali nisam siguran, pišite u komentarima, Krespo, Messi i brat Gomez, koji napad, koje ludilo, znači to igram danas protiv ovog ekipa, s onim mojim brazilskim timom, počinjemo novi serijal, ludi, japanski Scott Wilderi, idemo na najjaču tekmu koju ste ikada vidjeli. I evo dragi moji ljudi, upravo počinje veliki sportski derbi, Johnny vs Suno, Brazil vs Argentina. Messi vs Ronaldinho, kakav duel, koje ludilo, Messi vs Pele, Maradona vs Pele, ludilo, ludilo, ljudi moji, dva tako fantastična meča, dva ludila, znači ja ovo još nisam vidio, ovo je, gledaj ovo, koja dva tima, koliko lepo, koliko neverovatno, zaista, počinje veliki spektakl, veliki futbalski derbi, kreće se s centra, lopte, dole kod Marquinhosa, Marquinhos... Marquinhos pušta loptu tamo u sredinu, Kazemiro, zašto voliko šteka, to mi nije jasno, Dante, Dante, ja ne valja, ne valja, šteka, ne sviđa mi se što ljudi moji šteka, ali nema veze, evo dobre lopte, tamo je Pelikan, Pelikan spušta loptu, unutra je Ronaldo, Ronaldo, debeli Roki, debeli Roki protiv Roma, Romero, Romero ga razvalio, lopte tamo kod Maradone, Maradona spušta loptu za Neymara, Bože, bože za Neymar, o čemu ja pričam za Gomeza, Gomez, kako ga je Kafu ovdje izradio, bravo Kafu, doktore, Kafu spušta loptu, Kafu, Kafu, Ronaldinho, Ronaldinho, lepo se spušta lopta, kako se lepo dole spušta lopta, evo ga Kutinho, Kutinho, dobar tamo Ronaldinho, Ronaldinho, opa, Opa, Kutinjo, Kutinjo, spušta se lopta na Pele, a Pele za malo je probao, tamo Pele, sad naš protivnik ima dobru, kont, dobru kontranapad. Da li će nešto raditi Maradona, Maradona, koja je lopta Maradone, Maradona Dante, Dante lomi sve pred sobom, kako je kvalitetan ovaj Dante, to je nevjerovatno. Lopte kod eh, Kazemira, Kazemiro, evo lopta kod Kutinja, eh, Kutinjo, evo ga Ronaldo, debeli roki se lopta u sredinu, debeli roki, bukvalno protivnik, ne može da se poveže, evo lopta na Pelikana, Pelikan, Pelikan, ho Pele završava ovo za 1 -0. ja se izvinjam da izgleda da je do interneta, zato uliko šteka, inače bi bilo bolje da je bolja konekcija i njemu i meni, ne znam zašto je meni loša konekcija, imam dobar internet, a ne veze, to je vjerojatno do japanske FIFA, šta da se radi, 1 -0 razvaljotka. Brazil ubija Argentinu, ljudi moji, znači u pojam smo ubili Argentinu, trenutno razvaljivanje na maks, ubijanje Argentine. Argentina ne zna šta ih je snašlo, kako je sad ovo lepo odradio. Lopta kod Dante, a Dante spušta se lopte u sredinu, lepo Ronaldinho, Ronaldinho, lepo spuštanje, evo ga Pele, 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 ne tamo, bože, Pele, gdje ćeš, vidi, vidi njega, vidi njega, e, Vidi njega, on pokušava nešto tu da sastavi. Messi, Messi, kakva lopta! Ali kako ga pokupio tamo Marcelo Dante. Dante spušta se lopta na rodinja. Prvo polovreme, razvaljotka, 1-0. Rastuli smo Argentinu. Argentina ne zna šta ih je snašlo. Vi pišite u komentarima kako vam se sviđa ovaj meč. I da li ljudi želite da napravimo nastavak Scott Buildera. Bilo bi prezanimljivo da napravimo još neke lude Scott Buildere. Slobodno pišite u komentarima. Uh, sad on pokušava nešto Argentina, pokušava primo lopte i polako da krene Verona, Verona je spuštio za Gomeza, Gomez, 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 ovo je Božni, ovo je Verona, evo ga lopta, evo lopta kod uh, Akune, Akuna Matata, Alga kupi tamo kafu, bratina moj kafu, kako ga kupi, neverovatni, opasni kafu, ide lopta dole, bravo kafu, bravo doktore, ne, nije ovo bilo lepo, ali nema veze, Napada naš protivnik, ima ozbiljno, izuzetno ozbiljan napad ali Kutinjo tamo lepo zav... rešava ustavlaciju, Kutinjo šalje loptu napred, evo ga Ronaldinho, Ro... Ronaldo, ide lopta dole na Ronalda, debeli Roki, brži je debeli Roki, završava će ovo za 2-0, kakva kontra, smirili smo se ljudi, nisam teo mnogo da se dodajem, prepustio sam loptu namjeru Argentini, smirio sam pas, smirio sam sve i vodimo 2-0 lagano, razvaljivanje Argentine. <laughs> Argentina, ne zna šta ih je snašlo. ljudi moji, šta drugo da vam kažem, Argentina je u teškom knockdownu od 2 -0. čeka nas dalje, čeka nas dalje, ludilo, čeka nas ljudi, sve i svašta, vidjet ćemo šta će se desiti, znači ludilo, ludilo, nad ludilom živi. Kreće Argentina u napad, Argentina lopte tamo kod e, Maradone. ovo je Crespo ili Maradona, Maradona, Verona, Verona, dobro spuštanje, tamo je dole, Gonzales, Gonzales, kafu, lepoga ga čuva, ovo je opasno, ovo je bilo izuzetno opasno, ne znam ko je ovo šutno, da li je Krespo ili ne znam koja je ikona na njemu u napadu ili Maradona, koji je već god šutno, a nisam siguran, lopta se spušta u sredinu, evo ga, evo lopte tamo na Ronaldinja, Ronaldinho, kafu, kafu tamo na Pele, a Pele, Pele spušta u sredinu, dole je prošao Kafu, koja lopta, ide Kafu, ide Kafu, ide do kraja Kafu, Kafu, kakav gol s Poljnom Kafu, za 3-0 Argentina se u momentu raspala, znači ubili smo Sunu i Argentinu, kako igra Argent, kako igramo brate, koje ludilo, kako smo izdominirali, ovo je zaista neverovatan meč, Kakva utakmica, koje ludilo, šta vi mislite, pišite u komentarima kako vam se sviđa ovaj novi Serija i sve to slično, op, op, ne daj mu, olo, olo, bravo, ne daj Maradoni ni slučaj, ne daj, olo, kutinju, nikom, dibali, nikom, ne daj, olo, ništa, e, nema mesi, a, da će ga, neće, dobro je, bravo, Alisone, doktore, op, ovo nije dobro, ovo nije dobro, bravo, bravo, Marcelo, ti kralju, moj doktore, ko te napravi tako dobrog, evo ga, kad se biro, vjerojatno i keva, to je Ćale te pravio, okay, Keo rodila, op, dobro je ljudi, 3 lagano, šta da vam kažem, ko sme da me izazove, ko sme ljudi da sastavi, znači, pišite, pišite na Instagram slobodno, evo ga lopta kod Kazemira, to je to ljudi moji, 3 lagano, šta drugo da vam kažem, nego razbijanje na maks i vidimo se ljudi u nekom sljedećem ludom Scott Builderu, koji će biti ili ove ovaj i sljedeće nedelje, nemam pojma, vidimo se, dragi moji ljudi, ljubi vas i voli, vaš Johnny s kaubojskim šeširom. <laughs>